Naša priča, naš dan, osnovna škola, traje tenis. Ona je stara mnogo ljeta i starija je nego naše bake, ali svake jeseni iznova procvjeta, čekajući svoje nasmijane đake. Pod slavnim imenom hrvatskoga kralja briža nad našim životom bije. Izgled često popravljati valja, a srce je mlado uvijek sa mnom bije. Svake jeseni iznova procvjeta, čekajući svoje nasmijane đake. Školo naša, divna školo, tvoji dani razigrani kao zvijezde blistaju. U srcu nam ostaju, u srcu nam ostaju. Dragi učenici i roditelji, srdačno vas pozdravljam i želim vam dobrodošlicu na virtualni dan škole. Srdačno pozdravljam učitelje, stručne suradnice i administrativno-tehničko osoblje. Poseban pozdrav i zahvala učiteljici Ivi Erak koja se pobrinula da nam osigura zanimljivu virtualnu šetnju kroz sva događanja i zanimljivosti koja su obilježila ovu nastavnu godinu. Osim uobičajene borbe s nastavnim gradivom, učenjem i zadaćama, ostaje nam za povijest da smo se hrabro borili s epidemiološkim mjerama zbog pandemije izazvane koronavirusom, odnosno COVID-19, ali i sa strahom od potresa koji su nam u trenutku promijenili život. Iz svega toga izašli smo jači. Naučili smo bolje paziti na sebe, na svoje bližnje i prijatelje. Radili smo u balončićima, odvojeni jedni od drugih, često odlazili u samoizolacije, učili preko Google Classrooma. Ali to nas nije spriječilo da pokažemo svoju kreativnost, maštu, aktivnost i upornost. Osim brojnih radova, prekrasno uređenih hodnika škole, aktivnosti u učionicama, na školskom dvorištu i u školskom vrtu, svoje snage usmjerili smo na natjecanja. Na školska natjecanja bilo je prijavljeno preko 100 učenika u 12 kategorija, a od toga ih se oko 30 plasiralo na županijsku razinu. Neki učenici natjecali su se u više različitih kategorija. Izuzetan rezultat učenici i njihovi mentori postigli su na državnoj razini. Od toga ostvareno je 8 plasmana na državnim natjecanjima i 1 prvo mjesto u državi.
Navešću uspjehe učenika. Učenik Ivo Vraneš iz 7. A osvojio je prvo mjesto u državi na državnom natjecanju iz informatike u kategoriji logo i 10. mjesto u kategoriji algoritmi. Osvojio je 15. mjesto na državnom natjecanju iz kemije, dok se za državno natjecanje iz matematike još čeka rezultat. Učenica Marta Tojčić iz 7. C razreda osvojila je 9. mjesto na državnom natjecanju iz kemije. Učenica Ivana Iđojtić pjesmom Sjena plasirala se na državnu smotru Lidrano. Učenik Fran Šladarec iz 8. B razreda osvojio je 15. mjesto na državnom natjecanju iz fizike, a učenik Aldo Duboković iz 8. A razreda 18. mjesto na istom natjecanju. Sretna sam zbog osobnog uspjeha učenika, ali i zbog uspjeha koji su postigli za školu braneći boje škole. Na tome im zahvaljujem i njihovim mentorima, a to su bili Zvonimir Četo, Dragana Vreš, Maja Stanković i Marinka Soldić. Učiteljsko vijeće nagradilo je uspješne učenike. Sa željom da sljedeće godine Dan škole proslavimo uživo. Sve vas pozdravljam, a posebno naše drage osmaše kojima želim uspješan upis u željene srednje škole, a Osnovna škola Kralja Tomislava i godine provedene u njoj neka im ostanu u lijepom sjećanju. Uživajte u nastavku virtualne šetnje. Usnuli sam odraz toploga sunca. Uzlavlje sam nježno hladnoga mjeseca. Boginja sam mraka i robinja svjetla. Bez njega ne postojim, a silno ga se bojim. Nestajem s njim i nastajem s njim. Na cesti života kao tajna stojim.
trči k meni, maši! Trči k meni! Uhu, prvi C! Ajme prema. Srce pokaži prstima. Mak. We used to hang around town pretty late. I spent the week thinking about our next day. It was easier then, so much easier then. Or like that time I picked you up outside of school.
Said, screw my dad, I make my own rules. It was easier then, so much easier then. Take me back to those easy summer days when we stopped at nothing, babe. Yeah, we stopped at nothing, baby. They couldn't take us, they couldn't change us, they couldn't catch us if they tried. No, we didn't care at all about winter or spring or fall. We felt so alive, and girl, we were thriving on kisses and sunshine and mischief. Yeah, we had one of those things. We just had one of those things. Jerusalema, ikhaya lami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema, ikhaya lami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana. Ilondoloze, zuhambe nami. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana. Ilondoloze,
Ajmo sada vidjet svi, možemo li brže mi? Bum bum ba-dum bum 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 ba-dum bum bum ba-dum bum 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 ba-dum. Oh my God, these feelings just begun. I'm saying things I've never said, doing things I've never done. Oh my God, when I see you I should it right, but I'm frozen in motion and my head tells me to stop. Feelings I feel about us. Try to fight it, but it's never enough. My heart is hurting, it's more than a crush, 'cause I'm frozen in motion and my head tells me to stop, but my heart goes bum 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 bum, 'cause my heart goes bum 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 bum. Oh my God, can't believe what I've become. I'm thinking things I shouldn't think, singing songs I've never sung. Oh my God, when I see you I should run, but I'm frozen in motion and my head tells me to stop. Feelings I feel about us. Try to fight it, but it's never enough. My heart is hurting, it's more than a crush, 'cause I'm frozen in motion and my head tells me to stop, but my heart goes bum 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 bum, 'cause my heart goes bum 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 bum, but my heart goes bum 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 bum, 'cause my heart goes. Tell them apart. I can't help it around, but I can, 'cause my heart goes bum bum bum. Treba htjeti, treba smjeti, živjeti kao suncokreti. Treba htjeti, treba smjeti, stajati kao suncokreti. Cijeli život, dane, noći, treba htjeti, treba moći.
hajde zaposli u jato. Kad se male ruke slože, sve se može, sve se može. Kad se mnogo mali složi, kad se snaga umnoži, a to znači da smo jači. Kad se skupimo u zbor, Mala iskra požar skriva, kad do
dance has begun. Fall in love with learning. Lean back, then we hit the road. We do the practice, now we say let's go. Lean back, then we hit the road. We do the practice, now we say let's go. I'm combing my hair, who's that? I'm combing my hair, who's that? If you never try, you never know, so just give it a go. Pass to me, I'll hit the 3, we'll make the crowd say whoa. Doesn't matter if you get it wrong first time, because we know the first time is the worst time. Forget about perfect, don't even sweat it. You'll always get better when you put in the effort. Oh, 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 oh. Lean back, then we hit the road. We do the practice, now we say let's go. Lean back, then we hit the road. We do the practice, now we say let's go. I'm combing my hair, who's that? I'm combing my hair, who's that? If you never try, you never know, so just give it a go. Pass to me, I'll hit the 3, we'll make the crowd say whoa. Doesn't matter if you get it wrong first time, because we know the first time is the worst time. Forget about perfect, don't even sweat it. You'll always get better when you put in the effort. Say hey, say yo, say hey yo, say let's go. Lean back, hit the road, do the practice, so let's go. Pass to me, we'll hit the 3. Fall in love with learning. Lean back, hit the road, do the practice, so let's go. Pass to me, we'll hit the 3. Fall in love with learning. Lean back, hit the road, do the practice, so let's go. Pass to me, we'll hit the 3. Fall in love with learning. Fall in love with learning.
Katja Delač i pročitat ću vam svoju pjesmu o školi. Moja škola velika i stara, ali još uvijek svoja vrata otvara. Svakog dana veseli se svojim đacima koji jure njenim hodnicima. Svaka klupa svojeg đaka ima, ali dvorana naša draža je svima. Još je bolje kad smo svi vani, jer to znači da je odmor mali. A kad njeno zvono zazvoni, počinju nam problemi novi. Učenja, pjesme, smijeha i igara. Sve nam to pruža naša škola stara. Ja sam Toma Abramović i sada ću vam pročitati svoju pjesmu o školi. Kraj ulica moja škola je mala, svakome od nas nešto je dala. Brige i tugu, radost i smijeh i znanja ko jedan veliki brijeg. Mala je to zgrada, puna velikih nada. Prijatelji moji uvijek su tu i priče o voljenom nogometu. Hvala ti školo za radost svu, s osmihom pamtit ću baš nju. Ja sam Ana Garković i pročitat ću vam pjesmu o školi. Moja škola. Škola je moja puna znanja, ali se ponekad i u njoj sanja. Sanja se kako biti poštar ili iz vrtića teta, a netko sanja o čudima svijeta. Škola je moja prava za đake, u nju su išle nečije bake. Stajat će ona iza đake nove, jer moja škola pomaže ostvariti snove. Ja sam Nina Žgajner i pročitat ću vam svoju pjesmu o školi. Osnovna škola kraja Tomislava. Škola, školo, draga školo, tko se tebe ne bi sjetio? Na imenu ti Tomislav kralj naš leži, dok druge godine prvaši doći će ti svježi. Godina imaš puno, no ništa to nije čudno. Dok držiš se ti, mi možemo sve ti dati. Učiš na svemu i stvaraš nam tremu, ali svake godine iznova procvjetaš, za svakim đakom ponovno litaš. Veselimo se moru, no sve se to briše, kad dođeš u školu koju voliš još više. Svih godina jako si divna, a najviše brižna. Zato u glas pjevat ćemo svi, veseli nam praznici.